Znači, ovaj kamion je ured, ovo znači nije nikakav kamion, niti sam ja kakav špediter, vozač, ništa, ja sam sve. Ako poludiš, ono, mislim poludiš, ovako, znači počne se smijat na večer. Počne se, sve se smije. Ja sam, čekaj, onoga sam, dobro, to smo riješili. Dobro jutro, cijenjeni moji prijatelji, dobro došli u novi video na kanalu Damir Lenart. Evo danas je 7.1. Vrijeme je za posao. Dosta je bilo odmaranje. Točno mjesec dana. Šestoga, jučer je bilo mjesec dana, šestoga sam imao zadnji dan. 6.12. prošle godine, kad je to bilo. I evo ga danas, nakon mjesec dana godišnjeg, idemo u nove radne pobjede. Tako da sad sam dobro napunio baterije, spreman sam za posao. Samo da svi sad krenu ujutro, neki danas, manji dio, ostatak ću sutra kretat. To je to i planiramo dalje. Uskrs pa onda ljetni godišnji pa onda ćemo dalje vidjeti kako bude. Ali polako, tek je počela godina. Stiže vojska, puni se parking nakon skoro mjesec dana. E sad ja ću pravo tu da vidimo da li će moj kamion upast, ovdje padalo leda s krova. Napadao se led. Kamion treba biti ovdje. Da vidimo sad. Kamion je upalio, to je dobro. Iskreno, koliko se slabo vozi ovaj kamion, koliko često se pali, gasi.
Ja sam mislio da neće upaliti jutros. Al eto ga, upalio je. E sad treba upaliti i mobitel, on je 100% prazan. Tako je. Sad ćemo i to riješiti. Znači odmah napunjač. Grijanje sjedala odmah, tako. Odlično, ovo se puni. Ključ od ormarića je ovdje. E ovako. Htio sam ispričat kako se osjeća čovjek nakon mjesec dana godišnjeg. Budući da nisam nikad bio mjesec dana na godišnjem odmoru. Bio sam po 2 tjedna, ja ne znam sam bio koji puta, mislim da jesam bio 3 tjedna, ali to se nešam kad je bilo, uglavnom sve bilo po 2 tjedna, odeš 2 tjedna kad su ti neki praznici, to kad se spaja. A prošle godine baš sam bio malo, bio sam u 6. mjesecu 2 tjedna i onda sam poslije bio samo tjedan dana još, onako bez veze, čisto da iskoristim dana, još mi je bilo puno ostalo dana, pa sam prije kolektivno kod Daimlera išao još tjedan. Tako da se evo spojilo se jučer, bilo točno sam bio u koku 5.6. kak sam radio zadnji dan i mislim da je bio 6.12. i jučer je bio to 6.12. danas 6.12. 6.1. i danas je 7.1.2020. počeo sam raditi i bojao sam se da ću nakon mjesec dana biti toliko ljen, da će mi toliko biti teško ići na posao, međutim evo mogu reći da stvarno čovjek da se tako mjesec dana čovjek napuni baterije, nekako mu se ide na posao, bar se meni išlo, ja sad znači pričam samo o svojim nekim osjećajima nakon mjesec dana godišnjeg odmora. Baš sam onako imao godišnji kakav sam si zaželio. Budući da je zimsko vrijeme, hladnije, jel, može biti ružnije, može biti kiša, može snijega, ovdje kod nas nema, ako padne to se otopi odmah. Može biti vjetriće, može biti svakakvo. I onda u biti kažeš, ako ne bude lijepo vrijeme, neću nigdje ići i želim se opustiti, to sam i napravio. Znači jednostavno sam ljenčario i čak bi mi bilo predugo da nisam se eto igrao sa YouTube-om malo po, tamo po svom studiju, malo čisto iz svog hobija, bilo bi mi dosadno. I mislim da kad bi bio čovjek dva put u godini, kad bi bio po mjesec dana, da bi bilo možda čak u previše komadu ako nemaš nekakvu zabavu svoju, jel? E sad na godišnje može biti zabava, može biti aktivni odmor neki, da ideš pa da tamo voziš bicikla, da se penješ po brdu, pa negdje kupaš, po ljetu plivaš, jel? Nekakve ili obilaziš različito ljudi nekako te svoje godišnje si organiziraju, jel? Ovo je prvi put da sam si organizirao godišnje tako da jednostavno uživam u ono što mi najviše falilo mi je toplina obiteljskog okruženja doma, jel? Znači jednostavno da legnem kad mi se spava, na večer sam obično ne mogu spavat dugo, zato što je to navika kod me tako i puno manje spavam što sam nekada spavao, jel? Kaže da to normalno kad čovjek stari da manje spava. Tako da na večer sam dugo znao gledat neke serije, neki film, nešto bude na TV-u. Onda ujutro sam se obično isto dizao, nisam predugo spavao, ali nisam morao ustajat, jel? I onda bi se malo prevlačio, opet onda bi malo tamo, kažem, oko svog hobija, onda opet poslije obitelj, u biti cijelo vrijeme, jel? Ali nije cijelo vrijeme, nisu svi cijelo vrijeme bili kod kuće, jel? Nije, Luka još je bio išao u školu, pa onda kasnije na praznike žena je tu isto išla, radila je, tako da, znači imao sam vrijeme za sebe i stvarno sam se tu odmorio fino i sad, kad sam krenuo sa poslom, evo, već sad na veliko razmišljam o sljedećem godišnjem koji će biti, koji sad tu su neki još planovi, nešto se još tu dogovara, zato što sam imamo neki plan
ne samo ja i moja obitelj, nego još koja obitelj, da se za ljeto, e sad to smo poslali upit da vidimo rezervacija mog idealnog, ono što je za mene idealni odmor, ali to neću sad govoriti zato što još nije ništa 100% sigurno, tako da za to ćemo pričekat. Ali kažem, kuje se taj plan, već sad polako, baš sam onako dobro raspoložen i sad prvo polugodište, jel, prvih pola godine gledam tako nekako po dva tromjesečja, prva tri mjeseca, sad prvi, drugi, treći, pa onda čim krene četvrti imati jedan dana godišnji, pa onda ostatak četvrtog, peti, šesti, e sad tu nešto, iako je plan onda ljetni za osmi mjesec, sad ćemo vidjeti da li ćemo nešto mijenjati, da li ćemo nešto pretumbavati, ovoga baš zbog tih ponuda za ljetovanje. Gdje, šta i zašto, kako, to kažem, to ću reći, to još neću sad govoriti. Uglavnom, nije ni bitno, jel? Nego bitno je ovo kako se čovjek osjeća, evo. Zjevaću, pospan sam. Najvažnije mi je bilo da ujutro svi krenu kako treba, zato što imam, jutro sam o tome razmišljao, do sad toliko nisam razmišljao, zato što mi je to sve normalno, navikao sam. E, društvo moje, nešto sam razmišljao. Pazite, da mi razmišljam. O čem se radi? Radi se o tome da sam ja jutros došao, neke stvari sam onako zdravo zagotovo, navikao sam to, bilo mi to skroz normalno. Bio sam ja s vremena na vrijeme nekad spominjao kako funkcionira ovo, kako radi moj posao, jel. Pošto sam vidio da to mnoge zanima. I u biti jutros kad sam krenuo, evo sad poslije nove godine, danas je startao pogon, znači Daimler je ponovno startao sa proizvodnjom. I u biti tek danas sam shvatio koliko je, bio sam ja svjestan toga, ali onako baš potpuno svjestan činjenice koliko biti odgovornost, kolika odgovornost padne ovdje na mene, zato što ovdje tvornica ova, tu gdje se rade dijelovi, sam jutro sam dolazio i onda svi vozači koji su danas kretali sa radom, jer ovoga glavni šef dolazi dva puta tjedno da nas obiđe. Sljedeći nadređeni nije ovdje i nikad me neće pitati ni za šta dok ne bude neki problem. Znači, što god se dešava ovdje u ovom dijelu, u biti kad sam u smjeni ja sam odgovoran da bi svi ti kamioni radili. Šta se, o čem se radi? Radi se o tome da ovdje se tiskaju dijelovi, štancaju, ja kažem, presa, znači udara, blatobrane, haube, zadnja vrata, bočne strane, podove, krovove, sve ostalo. Svi potrebni dijelovi, znači se ovdje stiskaju, dijelom se kasnije obrađuju, skladište i onda odavdje idu u proizvodnju, u sklapanje, znači na traku. Da bi ta traka išla, znači ovdje nisu dijelovi kao recimo svjetla, table, ne znam, branici, plastični dijelovi, jel to se sve može naslagati i na pakirati i pripremiti u većem broju, dok ovaj limarski dio ispada kao voće svježo, svježe voće i povrće u biti. Neko će reći, pa da, šta ima, šta će biti blatobrano ako stoji, ili haubi, pa ne može stajati 3 mjeseca, može, ali ovo je Daimler, znači oni rade tako da dijelovi koji dolaze svježi, vade se oni koji su bili ranije ušli unutra, jel? Tako da ne znam koji je točno period,
ali nije dugo, ne znam, dva tjedna, tjedan dana, dva tjedna koliko mogu biti dijelovi ili do mjesec dana i onda znači moraju ići van, inače idu na drobljenje, idu na presanje, reskiraju sa time da se uvukla vlaga i to sve. Je to pocinčano, ali ovoga, to je kad se ti dijelovi sklope u školjku, kad dobije sve ono potrebno prije daljnjeg, znači montiranja drugih stvari, ide na, naravno na zaštitu, na farbanje i na sve ostalo. Jel? Tako da to mora uvijek cirkulirati, znači ovdje stalno kako izlazi, tako mora ići dalje u proizvodnju. I sve što se tiče A i B klase, znači A, GL A, B, sad nova GL B će doći, onda ima CL A, znači to su sve modeli koji, to sve se ovdje se presa uglavnom i plus, što kažem što se tiče Njemačke, to se radi ovdje u Raštatu, jel? A u Kupenhajmu je ta presa. I sad ima isto i dijelova, recimo što jutro su kretali kamioni koji voze za te dijelove koji idu za Kečkeve, za Mađarsku i to ide vlakom. Ima i špedicija kad dolazi, ali ide i vlakom. I taj vlak danas ide, ima to, i zna se kad kvače i kad ide. I to, u tom periodu treba sve što se tovari, treba doći. I sad ako zašteka koji kamion da jutro se nije htio upaliti ili bilo kakav problem, znači ja sam tu da to riješim. I onda kad to sve sam malo onako zbrojio, onako razmišljam, to bi bilo zdravo za gotovo. U biti, imaš nekakvu odgovornost. Veliku odgovornost. Znam da ju imam, nisam ja sad do sad radio onako, sam mislio ono šlabajzerski šta ono. Tu nešto dogovorim, ako ne dogovorim ovo ono, malo to neki misle, kaže, ti si šofer. Jesam, ja sam vozač, ja vozim kamion. Ali sam dobro upućen. Naučio sam kako tu sve funkcionira, na koji način, koji kamion kuda vozi, kad otprilike, u koje vrijeme, gdje treba biti, koja mu je zadaća. Tako da to sve mora funkcionirati. To je, kažem, bude i dobro danas, sad ako je neki žešći problem, opet možeš nazvat, ima i taj nadređeni jedan, iznad glavnog šefa, opet se može komunicirati između, jel? Ali bude kad i bude još jedan... koji tako, ajmo reći, vodi smjenu isto, ako smo u drugoj smjeni pa smo obično dvojica, jedan je tamo u Mugenšturmu, jedan je ovdje, nas smo dvojica, ovdje uvijek je jedan u smjeni. Ali zna biti kad je petak ili nedjelja navečer, ili pogotovo nedjelja navečer kad se kreće, znači poslije vikenda, nema znači apsolutno nikoga i nema ko rješavati probleme, nema ni velikih šefova u dajneru, ni kod nas, ni tamo, nema nigdje, nego jednostavno to mora krenut. I do jutra dok dođu glavni svi šefovi, ako je neki problem bio, oni će to odmah znati, odmah će se krenuti propitivanje zašto nije bilo ovo, zašto nije bilo ono. I prvi na udaru si onda ti koji, znači tu si sad ušteko nešto, ili nisi obavio, ili nisi, kako bi rekao, ili da je, i da je ne znam kakav problem, opet ako se pusti obavijest dalje, ili se iskomuniciralo pa su ovi i drugi koji, znači ne samo do transporta, nego znači od poslanja robe i kompleta, znači taj krug ljudi koji su tu iz ovi što tovare iz Daimlera, znači da se to zna, pa onda kad dođe jutro vrijeme da se kaže to i taj problem je bio iz tog i tog razloga. Jer kad se uzme onako, kad čovjek zamisli, izađe od 1500, mislim, auta u danu. Nije to mala stvar. I onda kad si postaviš stvari, kad malo staviš, zašto to pričam? Zato što neki, mislim Damir, samo mlati prazno slamu, Damir, ja jel tu samo sam vozač ovako, evo ko što sad sjedim, znači, sad sam sad stao, izašao sam van zato što imam obilazak jedan. Došao sam nešto pokupiti, došao sam nešto napraviti ovdje, pripremiti, opet znači sad sam trenutno u fazi da ostatak koji će krenut večeras bude spreman. Jučer sam krenuo razmišljati da mi oni koji su i prije mene došli u 5, da se bude ok. Znači da krene, da, ako koji nije upalio, kamioni nisu radili 3 tjedna, većina ovoga, tako da se to se treba profunkcionirati, jer presa kad počne udarati dijelove,
proizvodnja tamo počne vući one dijelove koji su već tamo. Znači tamo se prazni, odavlje da dijelovi trebaju krenuti, počet dolaziti. To cijeli tjedan mora tako voziti, bez stajanja. Jer ako stane, sad recimo voze 2-3 kamiona na jedno mjesto gdje ide, ne znam, A klasa, i sad ti možeš se skrpati da oni koji voze u tamo na drugo mjesto gdje ide C ili B ili nešto drugo, pa da se tu uskoči ili naći slobodan kamion ili nešto. Ali ako se dogode 2-3 problema, može se jako, jako brzo dogoditi da tamo jednostavno proizvodnja stane. Da svi koji su došli u smjenu, možda 200-300 ljudi, jednostavno stane i prestane dolaziti školjka u dalje tamo, jel, u proizvodnju, u sastavljanje. I onda se pita što je 200-300 ljudi radilo 3 sata, zašto nije napravljen ovaj program koji je trebao biti, jel? Tako da, nije šala, curo mala, treba mi kava druga. Tako, samo da se zna. Hvala to, mi ispričam to. Sad proći, nisam dobro se namjestio, ali ide, prolazi, dobro je. Evo da vas malo provozam odmah. Evo, ovogodišnja prva vožnja po cesti, kamionom. Zato što ja jako rijetko izlazim iz ovog kruga, evo, sam kad nešto treba. Ono o čem sam malo prije pričao. Nisam imao informaciju da imaju dvije potrgane prikolica. Evo, u zadnji čas na vrijeme sam i to otkrio. Jer jutros dok je bila strka zbrka, nije bilo nikakve obavijesti. Evo inače novi dio, ovo smo pola godine i više od pol godine čekali da naprave. Tu je jedan čak bio i imao udes naš u ovom smjeru u kojem ja idem. Sad u ovom zavoju sljedećem, evo ga tamo gdje onaj bijeli kombi sad ispred, evo točno tu gdje taj bijeli kombi, tu je udario ga u prednji kraj u kotač osobni auto koji je prešao na stranu naše kolege u kamionu, bio je pijan taj u autu i onda je naš kamion sletio tu desno u tu travu, sad je i blato. Je bila dosta uža cesta, ali ovoga, uglavnom bio je još jedan auto, tu jedna ženska je bila isto iza tog pijanog, tako da je i nju, tako da je on s kamionom kad, kako je ovaj udario u kotač i to sve razbio dole, jel, ovaj je sletio bio lijevo u travu, ali usput i zakačio i taj auto još dodatno. Tako da to je to. Evo ga, to je taj novi dio cesti. Počeo sam pričati to o prikolici, da je... Sada nisam to vidio, imali bi odmah problem ujutro, zato što nemamo ni jedna rezervna. Znači, jedan kamion imao šta zakvačiti, da mora biti još jedna rezervna. Ja sad to moram isto vidjeti gdje je druga prikolica, zašto? Imam samo jednu koju ću sad popraviti za rezervu. Ovo inače kad je ovo što sad idem popravljati, to se može riješiti u toku smjene, znači kad vozač ide iz raštata u kupljena i stane u radionu i oni to naprave za 15-20 minuta i toliko uvijek ima prostora i dođe nazad, znači ispravan i gotovo, ne moraš dodatno ići ganjati ništa. Moram ići čopit prikolicu u Mugenšturm, ovu su mi ostavili ovdje, kaže otkač ima tu puno za popravljati. A rekao dobro, ali nemam ja rezervu za večeras. Kolegi ostaviti noćno bez rezervne prikolice. Doduše još neće svi krenut večeras. Ali već od jutra, sutra kad dođem u smjenu, može biti problema.
nemaš rezervnu, a desi se da se u isti čas potrgaju tri, pa čak dvije, to jest, a ponekad i tri, znači to je jedna realnost velika kod nas, zato što se to tovari, ustovara i istovara više puta dnevno i možeš u sat vremena ostati bez tri prikolice. I ako nemaš ni jednu rezervnu, eto ti problema. Za čas proizvodnja stoji. Traka u dajneru. I to je ta situacija, tamo imam dvojicu viška. Stvorio se višak. Ja imam vremena organizirati se za sutra. Pripremit prase za klanje. Majke mi mile, tražiću 5000 neto plaću. 5 ću tražiti. Ima još da dignu plaću. Ja, evo ti ovo, ja više ne znam sad ko je ovo. Ovo mi je šta? Ovo mi je... Šta je ovo nepotpisano? Šta je ovo? Rundlauf, kako nije potpisano ovo? RLRD HD. E, tako se to. To dam njemu. Ovo je ostavio jedan kolega, ovo je ostavio drugi kolega. Onom ne radi Ausweis, ne može ući unutra. Onaj je trebao tovarit, a nije trebao tovarit. Ovdje kabal, ovdje, ovdje, kombinirke. Onaj mi je mazno pikalo. Ovo treba, znači, ovo počelo je ovaj tjedan, ovu godinu. Rekao sam, ne, znači kad nemam za obavit nešto, staću, ja stanem tu vani i telefon, i čovjek objašnjava, ali mi govori nešto drugo, u biti šta nije jel, za karticu, pa siršaj, nema veze sa tom karticom za ulazak. Znači, normalno ja čekam, ne razumijem, no, kada mi priča o svemirskom brodu, kad to nije uopće nešto što mi koristimo. To što on govori, to imamo kad smo u Gagenau. A čovjek vozi raštat. I onda ja prekinem i idem zvat ovoga, a ovaj Rus. Ali dobro, ajde, razumije, fino i odmah znam kad je došao izvadio, znači znam o čem se radi, ali... Nastane zbrka, bez veze, znači ti... Neko ti objašnjava nešto. Pa i on ima sam takvu karticu s kojom ulazi i na njoj piše friend firma Ausweis. Pa znaš da je to Ausweis, reci bar. Firma Ausweis, bilo šta. Znam o čemu onda pričaš, ovako pojma nemam o čem čovjek priča. E pa onda jedan telefon, drugi telefon. Stane Damir sa strane i radi prvo telefonacije. Halo, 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 pa kad završimo, onda idemo dalje. I teftera. Sve ćemo za tefteri, šta se dešava? Kad izađemo na sastanak, e, pa kaže Damir, imali ste taj dan to. Pa onda. Defekt. Pumpare. Na prikolicare. Moram vam zapisat koja, defekt pumpa. Tu ja sebi pišem, baš hoću napraviti evidenciju da kažem ljudi, ovo sve je obavljen posao. Oni znaju oni to, ali znači crno na bijelo da bude. Znači, ovaj kamion je ured, ovo znači nije nikakav kamion, niti sam kakav špediter, vozač, ništa.
ja sam sve. Ako poludiš, mislim poludiš, ovako dođi pa će se smijat na večer. Pošto se sve se smije. Ja sam, čekaj, onoga sam, dobro, to smo riješili. Ka, ono sam rekao da se javi kasnije, hvala Bogu, pa je smjena gotova za čas. Onaj, čekaj da ovo prvo zapišemo. Prikolica, ima sad tu, sad ne mogu, ima slika. Javit. Kak se piše ovo prezime rusko, sa y i i. Fan firma Ausweis. Onda, šta smo još imali? Dvoje ćevape. Lijepi. Dvije mješane salate. I pivo za društvo iz srednjeg ćoška. Ja baš si sad stavio na papir da vidim, znači koje su to... Cijeli list sam ja napisao, e tako, neka ostane zabilježeno. Ovo mi najbitnije, urla u plan, to te ja pitam. Evo, mandarine, baterlinke. Koliko je sati? 5:30. Stavanja se preučim po radu. Ovo izbaci što ima za izbaci. I briš kuć, da vidim da te još nije nazvao Pero, Jozo, Kuzo i Lazo. Dok je vrijeme. Tornje se. Tako. Brm, brm. Sezame, otvori se. Auto, uvezi se. Ćao, bilo bi to sve za danas. Ovo ćemo tu staviti, ovo ćemo ponesti. Ovu si bum zela, na ovu si bum sela. Kak je rekla cura, kad je gljive ubrala u šumi. Ovu si bum zela, ovu si bum zela, a na ovu si bum sela. Ćao, ajde. Razlaz. I bilo bi to sve u ovom videu, hvala vam na gledanju, u najavi imate dva videa koje možete pogledati, ukoliko se još niste subscribali na kanal, subscribeajte se, a ako želite primiti svaku obavijest kada izbacim neki video, nemojte zaboraviti kliknuti na obavijest zvonce sve. Šerajte, lajkajte, ostavite neki komentar, a za sve nuspojave ili kontraindikacije obratite se svom liječniku ili ljekarniku.